Danas sam na streljani kako bih provjerio upucavanje svoje lovačke puške i testirao balistički toranj na 200 i 300 metara. Pokazat ću vam zašto se lovačka puška upucava oko 4 cm iznad centra na 100 metara, kako funkcionira metoda najveće daljine izravnog pogotka i zašto je upravo nju koristim u stvarnom lovu. Vidjet ćete i kako izgleda cijeli postupak, uključujući rezultate na većim udaljenostima. Krenimo od prvog hica. Kod lovačkog upucavanja cilj nije da puška pogađa točno u središte mete na 100 metara. Najčešće se koristi metoda najveće daljine izravnog pogotka, odnosno MPBR, pri kojoj se puška upucava oko 4 cm iznad centra. Time putanja zrna ostaju unutar vitalne zone divljači na uobičajenim lovnim udaljenostima. Prvi hitac potvrdit će upucavanje moje puške s lovačkim streljivom. Nakon toga prelazim na full mantle jacket metke za trening i podešavanje balističkog tornja na 200 i 300 metara. Prvi hitac potvrdio je da je puška pravilno upucana za lovačko streljivo. Sada prelazim na full mantle jacket metke i udaljenost od 200 metara. Full mantle jacket koristim isključivo za trening i podešavanje balističkog tornja, dok u lovu uvijek koristim lovačko streljivo. Prije pucanja želim spomenuti još jednu stvar. Na svojoj puški koristimo ubrzicu, odnosno šteher. Kod ovog sustava ubrzica se aktivira pomicanjem okidača prema naprijed, čime se znatno smanjuje sila potrebna za opaljenje. To omogućuje mirnije okidanje i smanjuje mogućnost pomicanja nišana u trenutku ispaljenja hica. Upravo zato uvijek treniram s uključenom ubrzicom. Želim da mi njeno korištenje postane potpuno prirodno kako bi u stvarnoj lovnoj situaciji svu pažnju mogao usmjeriti na siguran, precizan i etičan hitac. Nakon prva 3 hica vidim da grupacija leži otprilike 10 cm ispod središta mete. Budući da na mojoj optici jedan klik na 200 metara pomiče pogodak za približno 1,4 cm. Potrebno je okrenuti balistički toranj 7 klikova prema gore. Time bi sljedeća grupacija trebala doći vrlo blizu središta mete, što ćemo odmah i provjeriti. 7 klikova, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dakle, oznaka za 200 metara je na 7 klikova. Nakon korekcije od 7 klikova prema gore, ponovo pucam 3 metka na 200 metara, kako bih provjerio novu postavku balističkog tornja. Ovakvim testiranjem na streljani upoznajem svoju opremu i dobivam povjerenje u ono što koristim. Balistički toranj služi mi za provjeru i trening na većim udaljenostima, dok u stvarnom lovu ostaje na osnovnoj lovačkoj postavci i oslanjam se na metodu najveće daljine izravnog pogotka. Ovaj put 2 pogotka dolaze vrlo blizu centra mete. Jedan metak završava u desetki, a drugi u devetki, što potvrđuje da je korekcija bila ispravna i da se putanja zrna približila željenoj točki pogotka. Treći pogodak je nešto niže, ali kod ovakvog testa najvažnije je vidjeti kako se puška ponaša nakon podešavanja i potvrditi da je korekcija na optici napravljena u pravom smjeru.
Nakon provjere na 200 metara, sada prelazim na udaljenost od 300 metara. Postavku balističkog tornja ostavljam za 200 metara jer sada želim provjeriti gdje će stvarni pogodci pasti na 300 metara. 300 metara je baš daleko, sad ću probat pokazati. Dok čekam povratak mete, ponovo hladim cijev komprimiranim zrakom i skupljam ispaljene čahure. Kod ovakvog testiranja svaki detalj je važan, jer cilj nije samo pogoditi metu. Meta se vratila i sada mogu analizirati rezultate na 300 metara. Pogodci nisu u idealnoj grupi, ali kod ovog testa najvažnije mi je odrediti prosječnu točku pogodaka, odnosno gdje se nalazi središte pogodaka u odnosu na centar mete. I rećemo da vam je grupacija metaka na 300 metara, grupacija, ako se može nazvati grupacija, 300 metara, otprilike 22 cm. Znači, na 300 metara, vrijednost jednog pika bi trebalo biti 2 stvari stresa cm. Što znači da bi se diglo 22 cm, moramo ići 10 klikova prema gore. Sad ćemo vidjeti da li je ova 3 metra na minutu. Također nadam se da su ova 3 linija metra moja. Ponovno ga šaljemo na 300 metara. Nakon korekcije punim pušku i spremam se za novu provjeru. Sada više ne pokušavam izračunati gdje bi metak trebao pasti, nego provjeravam je li napravljena korekcija stvarno dovela pogodak na željenu točku. Slijedi nova grupa od 3 hica na 300 metara. Ovo je najvažniji dio testa, jer tek sada mogu vidjeti koliko se teorijski izračun poklapa sa stvarnim rezultatom iz moje puške, moje optike i mog streljiva. Ovakvo testiranje zahtijeva strpljenje, jer svaki detalj može utjecati na rezultat, od temperature cijevi do same tehnike pucanja. Upravo zato je važno poznavati svoju opremu i provjeriti njeno ponašanje. Meta se vratila i sada možemo usporediti rezultate prije i nakon korekcije balističkog tornja. Prva 3 pogotka pokazala su gdje metak pada s početnom postavkom za 200 metara, dok druga 3 pogotka pokazuju rezultat nakon korekcije od 10 klikova prema gore. Nakon provjere na 300 metara spremam ovu udaljenost na balističkom tornju kako bih imao referencu za buduća testiranja. Međutim, važno je glasiti da ovu postavku ne koristim u stvarnom lovu. Nakon završetka testa vraćam balistički toranj na osnovnu nultu postavku, odnosno oznaku za 100 metara na kojoj je puška upucana sa lovačkim streljivom. U stvarnim lovnim situacijama oslanjam se na metodu najveće daljine izravnog pogotka, odnosno MPBR, gdje mi je cilj da putanja zrnja ostane unutar vitalne zone i divlja, na običajnim lovnim udaljenosti. Balistički toranj za mene je prvenstveno alat za upoznavanje vlastite puške, provjeru balistike i trening na streljani. Nakon svih testiranja s full mantle jacket streljivom i podešavanja balističkog tornja vraćam se na ono što je najvažnije za stvarni lov, lovačko streljivo. Sada ponovo provjeravam svoju lovačku kombinaciju, odnosno kako se puška ponaša s metkom koji će se koristiti u lovu. Ova provjera mi daje potvrdu da je puška i dalje pravilno upucana nakon svih testiranja i povješavanja koje sam radio na većim udaljenostima.
Ovdje smo postavili sad na 200 metara, a ne ostalo vremena. Vidjet ćemo. Nakon potvrde na 100 metara ispaljujem još jedan hitac s lovačkim streljivom na 200 metara, kako bih vidio ponašanje zrna na većoj udaljenosti. Crveno trepćuće svjetlo na računalu pokazuje da se moj termin na streljani približava kraju. Ostalo je još malo vremena za posljednje provjere. Punim pušku i nastavljam s posljednjim hicem na 200 metara. U tom trenutku primjećujem da se nekoliko sekundi prije opaljenja svjetlo promijenilo iz treptajućeg u stalno svjetlo, što znači da je sustav već pokrenuo automatski povratak mete prema meni. Zbog toga posljednji pogodak više nije napravljen pod potpuno istim uvjetima kao i prethodni, jer se udaljenost počela mijenjati prije samog ispaljenja. Hvala vam što ste pogledali ovaj video do kraja. Vidimo se idući put gdje ćemo snimati lov u Bosni. Dobra kob!